poštovani Reis Ulema, vaše ekscelencije, eminencije, dame i gospodo, dragi Forčaci, poštovani građani Bosne i Hercegovine. Zadovoljstvo mi je da vas sve ovdje mogu poselamiti i pozdraviti ovom velikom danu za sve nas. Teško da postoje riječi kojima se može opisati radost i ponos u srcima nas koji danas stojimo pred obnovljenom Aladžom, ali i svakog Bošnjaka muslimana gdje god se trenutno nalazi. Uvjeren sam da radost zbog obnavljanja Aladže s nama dijele i svi dobri ljudi u našoj domovini Bosni i Hercegovini. Koristim priliku da se zahvalim svima, a naročito našim prijateljima iz Turske i Sjedinjenih Američkih Država koji su dali doprinos da se Aladža 27 godina nakon bezumnog zločinačkog čina ponovo uzdigne u svojoj ljepoti i monumentalnosti. Obnova počanske ljepotice, pobjeda je dobra nad zlom, svjetlosti nad tamom, civilizacije nad necivilizacijom. Aladža danas ponovo sija na mjestu na kojem je stoljećima stajala. Upravo to je najsnažnija poruka silama koje su u najmračnijem periodu historije naše zemlje pokušale da i eksplozivom uklone tragove postojanja jednog naroda, njegove vjere, kulture i tradicije i da rušenjem Aladže razruše i stoljećima prepoznatljive vrijednosti zajedničkog života u Bosni i Hercegovini. Danas potvrđujemo da u tome nisu uspjeli i nikada neće uspjeti. Obnovljena Aladža svjedoči tome. Aladža je džamija, mjesto u kojem se ljudi mole Bogu, ali Aladža je i više od toga. Ona je i spomenik koji je uvršten u kulturnu baštinu Bosne i Hercegovine i na UNESCO-vu listu spomenika svjetske baštine. Uz sve to, Aladža je i simbol opstojnosti bošnjačkog naroda na ovim prostorima. Počaci su živjeli sa svojom Aladžom. Počaci su s njom i ubijani. Danas se s tugom sjećamo tih nedužnih žrtava koje nikada nećemo zaboraviti. Tijela nekih od njih pronađena su na lokacijama na kojima su razneseni kameni ostaci džamije. Aladžu smo obnovili. Ljudske živote ne možemo vratiti. Ali možemo se pobrinuti da oni koji su odgovorni za rušenje džamije i ubijanje ljudi budu izvedeni pred lice pravde. Jer samo tako, istinom i pravdom, suočenjem sa prošlošću i kažnjavanjem odgovornih, možemo graditi povjerenje među narodima Bosne i Hercegovine. To povjerenje nam je prijeko potrebno jer živjeti nam je zajedno. Zato danas sa ovoga mjesta upućujem poruku i poziv da se svi iskreno posvetimo tom procesu. Neka obnova ove građevine bude još jedan podstrek i za obnavljanje veza među ljudima svih etničkih grupa, vjera i tradicija. Okrenimo se iskreno jedni prema drugima s uvjerenjem da naše različitosti ne ugrožavaju nikoga i da su one naša prednost, a ne mana. Dragi prijatelji, uz obnovu porušenih građevina, džamija, kulturno-historijskih spomenika, moramo svi zajedno povesti računa i o obnovi života, o ljudima koji žive ovdje na obalama Čehotine i Drine, ali i u drugim povratničkim područjima. Tim ljudima mora se omogućiti da imaju sigurnost, krov nad glavom, ali i posao, kojim će poštenim radom sebi i svojoj djeci omogućiti dostojanstven život. Na tom planu, u proteklom periodu, dosta je učinjeno, naročito u posljednje 4 godine,
kroz angažman Federalnog ministarstva za izbjegla raseljena lica i vrijednog ministra Edina Ramića. Ali to i dalje nije dovoljno. Pred nama je period kada se još odlučnije i konkretnije kroz posebne programe moramo posvetiti poboljšanju statusa i pravima povratnika u svim dijelovima naše zemlje, a naročito u Podrinju, uz našu lijepu rijeku Drinu, gdje smo oduvijek stoji na svome. Želimo da Bosna i Hercegovina bude uspješna i prosperitetna evropska zemlja. Uspjeh i prosperitet mjerit će se i zavisit će od toga kako nam žive ljudi u područjima koja su najudaljenija od centra. Dok se danas radujemo obnovi Alađe, imajmo svi zajedno ljudi iz politike, biznisa, vjere i kulture na umu i ovu obavezu i dužnost prema našim povratnicima. U nadi da ćemo uz Božju pomoć sve naše ciljeve ostvariti, još jednom vas sve od srca pozdravljam. Hvala vam.